Hej ljudi, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu pričamo o tome čeka li nas iza korona krize novo zlatno doba. Sjećam se trenutka kada sam konačno prihvatio da se nalazim u ovoj situaciji. Ovo je stvarno trebala biti najbolja godina do sad, kao što ste i vidjeli po svemu što smo pripremali na kanalu, prepuna putovanja, novih poslova, zabave. I onda umjesto da s ekipom šetam Petom Avenijom, ostali smo u kontaktu putem FaceTime-a dok smo tražili povrate za sve moguće bookinge koje smo napravili. Već nakon tjedan dana shvatio sam kako se cijela ta vladavina straha dogodila i da zaista nema smisla. Ugasio TV, maknuo sve brojke novozaraženih i krenuo smišljati ovu temu. Blog s tom temom sam tek nedavno objavio i dovršio jer sam zaključio kako tada ipak nije bilo vrijeme za njega. Ali sada znam da je. Sama riječ renesansa dolazi iz francuskog jezika i znači preporod. Srednji vijek je poznati kao mračno doba, sa ratovima, neznanjem, strahom, gladi, pandemijom kuge ili crne smrti, najrazornijom pandemijom u poznatoj povijesti čovječanstva. Život srednjovjekovnog čovjeka poznat je kao naporan, nasilan, kratak. U tom je periodu Europa logično jako malo napredovala u pogledu znanosti, umjetnosti, kvalitete života i kulture. Dolaskom kuge, temelji tadašnjeg društva su se u potpunosti potresli, a posredno iza toga je omogućilo dolazak renesanse, prvo u Italiju, a potom u ostatak Europe. Renesansni mislioci proširili su klasične tekstove i filozofije i stvorili svoje vlastite pokrete. Neki od glavnih događaja koje je renesansa imala uključuju humanističku filozofiju, zatim astronomiju, tiskaru i svima pristupačan jezik u pisanju, to je jako bitno, dostupnost tih tekstova. Istraživanje svijeta, slikarstvo, kiparstvo su bili preporod u svom punom smislu. Zatim dolazimo do drugog zlatnog doba, zlatne 20. Ovo je drugi period o kojem možemo pričati jer je također nastupio nakon pandemije, točnije španjolske gripe. Ova je pandemija virusa iz 1918. godine koja je postala poznata pod tim imenom jer su ratni cenzori minimizirali izvještaje o bolesti dok je španjolski tisak slobodno izvještavao o njoj. Roaring Twenties ili zlatne 20. godine su pojam koji karakterizira izrazit kulturološki pokret koji je započeo 1920. godine nakon pandemije. Uglavnom u američkim gradovima, ali i u Europi, prvenstveno u Parizu i Berlinu. I ovo je razdoblje jedne društvene, umjetničke, ekonomske, kulturološke promjene i napretka. 1919. godine američkim je ustavom zabranjena proizvodnja i prodaja alkoholnih pića. Ovo je jako zanimljivo, 1920. godine su zatvoreni svi barovi i saloni u SAD-u. Pošto je potražnja i dalje postojala, bez obzira na sve te zabrane, podzemlje je preuzelo cijelu industriju zabave i popratne trgovine. A sad dolazimo do nove renesanse. Znači, 100 godina poslije toga, sjedio sam ovo ljeto u Zadarskoj varoši na terasi jednog kafića tople ljetne večeri. Stolovi su, kao što znate, bili uredno udaljeni, ljudi su se u svojim skupinama družili, ležerno, u super atmosferi, onako baš lijepi ljetni užitak. Nema nikakve naznake da se nalazimo na nekoj društvenoj prekretnici. Ali odjednom što se događa? Sat otkucava ponoć. I kao pepeljugi naša kočija se pretvara u bundevu, sve staje. Jedini znak da se tu nešto odvijalo su horde ljudi koje u kolonama, u skupinama napuštaju ugostiteljske objekte. Korona nas je, željeli mi to ili ne, sve promijenila. Natjerala nas je na prava promišljanja. Na shvaćanja što je bitno, čemu se trebamo vratiti, a što trebamo naprijediti. Stali smo. Stali smo kao što možda nismo stali cijelo desetljeće i shvatili smo da uopće ne znamo gdje idemo, zašto idemo, gdje bi željeli ići. Ne znam zašto nam kao društvu treba globalna pandemija da bi si postavili neka bazična pitanja koja su zapravo ključna za naše živote. Ali
Ako gledam na ova dva primjera iz prošlosti koja sam vam upravo ispričao, kao kronični optimist, ne mogu se oteti dojmu da nas čeka nešto fundamentalno bolje. Ne pričam sada o ovom novom normalnom, iskreno, taj izraz u meni samo izaziva neku odbojnost zbog ove cijele situacije, jer mi se čini da je to zakamuflirana slika društva koje nije išlo u najboljem smjeru. Ajmo sada iskreno, koliko je vas potajno žudilo za pauzom? Ne mogu vam opisati koliko ljudi mi je kroz godine znalo reći da je dosta svega, da jednostavno žele ostaviti sve svoje naočigled zavidne poslovne pozicije, otići na selo i baviti se onako poljoprivredom. Jesmo li stvarno išli u dobrom smjeru kao društvo ako pojedinci koji bi trebali predstavljati intelektualnu elitu izgaraju od posla i žive za vikendom koji provode bježeći od svega i žaleći se na radni tjedan koji im svake sekunde vreba za vratom? Nova renesansa se događa sa svakim od nas, svakim pojedincem koji želi tu promjenu, koji shvaća da je spreman na nju. A evo zašto mislim da ovo vrijeme nove renesanse upravo sada počinje. Mortalnost. Ideja da ćemo umrijeti mijenja sve naše prioritete. O ovome sam se osvrnuo u jednom blogu, lista stvari prije smrti, jer bucket lista nije dovoljno dramatičan naslov. Blog je objavljen u prosincu 2019. godine kada nismo mogli ni slutiti što nas sve čeka. U njemu sam pozivao i na svoj pokret, hashtag 2020. najbolja godina do sad, u kojem možda kada razmislim sada ipak ima nešto, bez obzira na ovu generalnu percepciju 2020. godine. Povezanost. Iako smo već godinama tehnološki povezaniji no ikada, istovremeno prava ljudska povezanost i briga se pokazala tek u ovoj najvećoj krizi. Da je Lilu iz Petog elementa mogla vidjeti upravo ovaj trenutak u povijesti, siguran sam da bi se i ranije lakše odlučila dovršiti svoju misiju. Ljudima je stvarno stalo do drugih ljudi. I to je možda ono što je najvažnije u ovoj situaciji. Sloboda. Odjednom su ljudi bili u svojim domovima, sa svojim obiteljima, nisu morali odlaziti u urede koji su se još jednom, kao što sam više puta rekao, pokazali ne samo kao ubojice produktivnosti, nego i kao rasadnici bolesti. Ovo tvrdim odavno, kada sam radio u open space uredima koji nisu imali smisla ni za koga, osim za financije poslodavca. Sloboda da sa sobom možete raditi što hoćete nosi i odgovornost, a upravo tu odgovornost moramo preuzeti ako želimo promjenu na bolje. No jednom kada iskusite tu slobodu, jednostavno se ne možete vratiti na staro. Alati. Imamo bezbroj alata za izražavanje, analiziranje, pokretanje čudesnih stvari. Ova tehnološka demokratizacija nam je stvarno svima omogućila da budemo kreatori svoje stvarnosti. Prisjetite se onog tiskarskog stroja iz prve renesanse. Ova naša stvarnost može preći u društvenu stvarnost. Ako se stvarno potrudimo to napraviti, nikada nismo imali toliko informacija na dlanu i sve alate koje omogućavaju upravljanje sa tim promjenama na bolje, samo moramo znati što zapravo želimo. Inat. Mislim da je ovo jako bitan dio, jer promjene uz sve nesigurnosti, ograničenje i stalni pritisak ne dolaze bez tog snažnog poriva u sebi da napravite nešto po svom, onako nešto bolje, nešto svoje. Pitanje koje sam si u trenucima bilo koje sumnje uvijek postavljao je što je najgore što se može dogoditi. I vjerujte mi, nikada nisam došao do odgovora koji me obeshrabrio za akciju. Kako god ovo shvatili, znam da sam vas bar malo zainteresirao za promjenu. Pa ću ovaj video samo završiti citatom JF Kennedy-a, koji onako direktno poziva: ako ne mi, tko? I ako ne sad, kad? Eto, dragi moji, nadam se da vam je ovaj video bio inspirativan i da ste stvarno razmislili u kojoj se situaciji nalazimo. Ovo je društvena prekretnica, ja sam to uvjeren, ali isto tako, društvene prekretnice čini samo društvo. Činite vi, činiš ti i činim ja.
I zato dobro promislimo o cijeloj ovoj situaciji. Hvala vam i vidimo se.